Dobro jutro! Par minuta dnevno i vi ste zdravi ko dren. Prije svake vježbe morate svezati kosu da vam ne smetam. I da vidite guze. Mislim će biti savršeno. Prije svake vježbe se morate našminkati. Ne! Urediti. Ne! Pravilan položaj, znači na laktore koji su po 90 stupnjeva, koljeno se ušli u rukova, ravno leđa. Jedan period od 2-3 mjeseca kontinuiranog vježbanja doma ili u nekom centru ili u prirodi, dakle može se očekivati prvi rezultati, a to je dobro i lijepo oblikovana stražnica. Laku noć!